Pozdrav svima, ja sam Tihana, a vi gledate Mudru srijedu. Mjesto gdje kreiramo život i posao po vašoj mjeri. Vaš um je jedan od najmoćnijih alata koji vam može pomoći da postignete sve što želite u životu. Međutim, djeluje poput mača s dvije oštrice. Ako ga mudro koristite, vaš um može riješiti najneugodnije i najizazovnije probleme i učiniti vas uspješnima. Naprotiv, ako ga ne znate dobro kontrolirati ili upravljati njime, ići će protiv vas. Pa zaronimo dublje u današnju temu. Jeste li se ikad zapitali koji je pravi razlog vašeg lova na uspjeh? Složiti ćete se da je jedan od glavnih razloga želja za više. Bilo na pojedinačnoj ili masovnoj razini, uvijek imamo tu želju za dobivanjem više. Više novca, veću kuću, bolji auto, putovanja, da od startupa dođemo do multimilijarderske tvrtke itd. Potraga za više čini nas lovcima na izvanredne načine pronalaska uspjeha. Želimo izvući najbolje iz vlastitih napora, mogućnosti i snaga da to i ostvarimo. No prije nego što krenemo u samu srž programiranja uma za uspjeh, razgovaramo o tome što zapravo jest uspjeh. Uspjeh sadrži različite parametre za različite ljude na različitom mjestu i vremenu. Ne postoji unaprijed definiran parametar uspjeha. Nikada ne možemo definirati uspjeh u komparativnom obliku. Ne možete usporediti dvoje ljudi i reći da je jedan od njih uspješniji. Čak i ako to učinite, prevarili biste se. Uspjeh može biti polaganje ispita za one koji nisu mogli cijelu godinu doći u školu. Uspjeh može biti dobivanje posla za nekoga tko je jedini izvor zarade u obitelji. Uspjeh može biti pokretanje poslovanja za nekoga tko je već nekoliko puta propao. A uspjeh također može biti zdravlje i buđenje svakog jutra za nekoga tko se godinama bori s bolesti. Navedeno ne treba smanjiti vaše očekivanja ili ciljeve u životu. Navela sam ih da shvatite da tuđi uspjeh nije mjerilo vašeg uspjeha ili sreće. Zaista, to je pravi problem cijelog svijeta. Skloni smo postizanju onoga što drugi postižu i zaboravljamo cijeniti ono što stvarno imamo u životu. Dakle, ponovno pogledajte stranicu svog dnevnika na kojoj su navedeni vaši interesi, strasti ili ciljevi. Da li ih doista želite postići ili ih ganja ljubomora, opsesija ili krivnja? Ako se nalazite u potonjem scenariju, ispravite tu stranicu. Samo ako imate pozitivan mindset i čistu namjeru, samo tada možete trenirati mozak za uspjeh. Sada je vrijeme da otkrijemo veliku tajnu. Prođimo kroz tri metode koje možete koristiti već danas, kako bi već sutra programirali svoj um za uspjeh. Prvo, budite jasni u vezi sa svojim ciljevima. Prije nego što počnete planirati i uložiti napore, važno je jasno definirati svoje ciljeve. Trebate imati snažnu i jasnu namjeru o tome što želite postići. Odlična ideja nakon što pogledate ovaj video bila bi napisati svoje ciljeve u svoj dnevnik. Zapamtite, budite jasni i specifični u vezi onoga što želite. Naš se um bori s idejama i razmišljanjima svake minute u danu. Da biste postigli uspjeh, morate usmjeriti svoje misli u pravom smjeru, a pravi smjer određuje vaš cilj. Dakle, pobrinite se da imate jasnu namjeru onoga što želite postići u svom životu. Učinivši to, napravili ste prvi korak ka uspjehu. Drugo, sudjelujte u svom cilju. Nakon što je cilj postavljen, vrijeme je da se osmisli strateški plan kako stvari pokrenuti. Obavezno imajte dobro definiran plan koji možete slijediti kako biste postigli svoj cilj. No postoji jedna kvaka u ovome. Najvažniji dio postizanja cilja je biti pozitivan. Bez obzira na sve što se događa, u svakoj nepovoljnoj situaciji morati ćete ostati pozitivni. Ne dopustite da ni trunka sumnje uništi vaše šanse za uspjeh. Važno je vjerovati u ono što želite postići. To čvrsto uvjerenje učinit će da plovite čak i kontra struje. Naravno, doći će i trenuci sumnje i strahova. Nema tu ništa loše. No nemojte dopustiti da vas takve stvari svladaju. Uzdignite se i izdržite. Vjerujte u svoje ciljeve i krenite dalje. Treće, dajte vremena za manifestaciju. Ok,
Sada, kad ste gotovi sa postavljanjem ciljeva i dijelom napora, vrijeme je za predaju i odmor. Da, dobro ste čuli, odmor. Vjerovatno vas niti jedna škola ili ustanova na svijetu to nikada ne bi učila. Uvijek se od vas traži da nastavite raditi sve dok to ne napravite do kraja, što na kraju vodi do obsesije ili stresa. Zapravo, to je stvarni razlog većine neuspjeha. Ljudi imaju tendenciju da kontroliraju svaku situaciju do te mjere da na kraju ostanu bez svega. Naučite umjetnost prepuštanja i odmaranja nakon što ste već učinili svoj dio. Iako će vam um dati 1000 razloga za neuspjeh ili stvaranje sumnje, sjetite se da vaša vjera može pomaknuti planine. Držite se vjere da ćete sigurno dobiti ono što želite. Pričekajte da vas svemir očituje i stvari će se pojaviti. Dakle, tajni sastojak uspjeha i programiranje uma za uspjeh zapravo je vrlo jednostavan. Namjera, pažnja i manifestacija. Jasno je da na ovaj način funkcionira sve u svemiru, uključujući i vaš uspjeh. Dakle, morate imati jasnu namjeru o tome što želite. Obratite pažnju na to i to će se sigurno manifestirati. Sretno! A sada bih rado čula i vaše mišljenje. Što je za vas uspjeh? Zbog čega želite postići to što želite? I kako održavate pozitivnu vibraciju u izazovnim vremenima? Sve svoje komentare ostavite ispod videa, jer nikada ne znate kome vaše iskustvo može pomoći. Sviđa li vam se video? Ako da, prijavite se na moje kanale i podijelite video prijateljima. Svaki dan prilika je za ostvarenje tvojih snova. Pokreni snagu stvaranja i postati ćeš nezaustavljiva sila gdje uspjeh postaje neizbježan. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se već za tjedan dana u novoj Mudroj srijedi.